Velika koalicija za velike projekte. Jednostavno bolje. Želio bi ovdje pozdraviti nekoliko radnika. Onda bi pozdravio i njihove šefove. Ovdje je poslovođa, ovdje je glavni inženjer, ali mislio sam poslati poruku gospodaru Matu, direktoru Alfa Plana, ali on je, drago mi je da je prisutan ovdje, da ga pozdravim. Dakle, to bi bilo ovih vanjskih. Isto tako, želim pozdraviti i mojih, molim vas, Nazor, ajme meni, Nazor gospodina Dražena i gospodara Marija i projektant i Nazor. Evo, zaslužuje, evo kako, vidite kako je projektirano, da je lijepo sjelo, da je objekt lijep. A onda bi pozdravio i sve članove gradskog vijeća. Htio bi reći ovako, ja užam sa umirovljenicima reći, e sad vi pozdravite mene, ja mislim da sam ipak dobrim dijelom zaslužan da se ovo reći. A da bi završio, ja bi sada želio jednim velikim pljeskom da svi pozdravimo gradonačelnika koji je najzaslužniji ipak da smo mi ovo priveli kraju. Ja bi molio jedan veliki pljesak.